birači. Kao što vidite, došao je kraj. Zovu zlatni hrvatski tamburači. Najbolji. Meni su ostali u sjećanju i nikad mi neće otići iz sjećanja kao zlatni dukati. Jer oni su ti koji su pjevali "Ne dirajte mi ravnicu". Imam dogovore s nekim državama da nam Hrvati odu na obuku negdje drugdje i da se vrate u Hrvatskoj i da rade preko interneta u nekoj drugoj državi, a u Hrvatskoj zarađuju 8000 eura. Zamislite 8000 eura za naše mlade. Modrić je ko moj sin, moj Lukica. Kato draga, ja vjerujem da ne samo Blago, nego svi oni mladići i djevojke koji su nosili one žute čizme koje su sjale u noći, sada gledaju na nas i kažu: za ovo smo se borili. Nije nam žao što smo poginuli, jer Hrvatska je tu, Vukovar je hrvatski i Vukovar će uvijek ostati hrvatski. U ovoj dvorani koja pamti velike pobjede i nosi ime pobjednika, velikog Zadranina Dražena Petrovića. Pozivam vas da na listi zaokružite broj 1, Kolinda Grabar-Kitarović. Krilima njihove vjere nastavit ćemo promicati i osiguravati javni prostor najizvrsnijima među nama, svima koji stvaraju u Hrvatskoj, zapošljavaju, pronose hrvatske boje diljem Europe i svijeta, koji okupljaju vode i zajedno sa mnom vjeruju u Hrvatsku.